Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Loud and Clear podcasta. Danas je s nama glazbena senzacija. Žena koja nas je sve osvojila autentičnim glasom, izgledom i naravno mnogobrojnim hitovima. Ona je Senida. Hello. Dobrodošla. Hvala, hvala, bolje našla. Na ove ovaj naše žute kauče. Hvala puno, hvala puno. Meni je ovo kao krevet. <laughs> Sad ću ovako polako ću da, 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 da legnem. <laughs> Može, po, pomalo. <laughs> pomalo, da, do kraja emisije. Vidjet ćemo di nas odvede, da, da, emisija, epizoda. Uh, moram odmah za početak zapravo pitat. Znamo zašto si u Zagrebu, spremaju se dva velika koncerta, uh, rasprodano je, vrlo brzo sve ode. Znači kad se čuje se nida u Zagrebu, to... Žari i pali. <laughs> yes, <laughs> Što yes. nam spremaš? Pa, sa spremom, pa svaki put dobru zabavu, dobru muziku. E, to što inače volimo da radimo, ne znam, ne znam, evo, ovaj, ja volim da dođem u Hrvatsku, pogotovo ove godine, ja mislim da sam preko cijele godine imala samo Hrvatsku. Ja, ja, ja u Crnoj Gori nisam nastupala možda jedan nastup da sam imala u Podgorici. Onda Srbija jedino taj tašmajden a, mislim, jedan, ali vredan. Da. <laughs> a, ali u Hrvatsku, znači, od januara pa do, do, uh, do avgusta, samo Hrvatska. gdje god, ili to Split, ili Zagreb, gde god da, da smo išli, da smo bili bukirani, da sam radila koncert, bio to, ovaj, bio je, bila je Hrvatska. I, I, sad, ovaj, jako mi je drago da ću moći da odredim ovdje dva koncerta mada ja, ja ono želim priželjkujem nešto još većih da se može da se možemo svi okupiti taj jedan dan tu jednu noć svi uh, da nema ono kao sad ćemo jednu noć ovi jednu noć drugi nego svi na jednom mjestu jednu noć tako da ja planiram za sljedeću godinu nešto malo veće ali do tada uh, do tada, ono, obavestit ću vas na vrijeme. <laughs> znači, da bukiramo arenu za sljedeću godinu. O, Volimo ja! To. <laughs> o, ja! Samo dajte mi neki dobar datum i eto mi. I rušimo rekorde onda. Ja. Eto, može. <laughs> pa ne, ja sam uvjerena da će se srušiti. Um, što se tiče hrvatske publike, kako ti se onda čini hrvatska publika? Wow! Wow! Uh, u Zagrebu sam nastupala više puta uh, Svaki put je bilo ludilo. Um, onda split smo imali ove godine. Ja, ja mislim da je ovo najbolji koncert bio do, do tada u, u, u cijeloj godini. Uh -huh. A, stvarno je bilo ludilo. To ne znam. Hrvatska publika odlična. <laughs> Dobro. <laughs> onda se veselimo zapravo ovim uh, koncertima. Um, što se tiče pjesama. Moram priznati da u Hrvatskoj stvarno ni tulum ne prođe bez Senidine pjesme i to najčešće, ok, budu uh, replay, miši i to. Ali sam negdje pročitala da se izjavila da zapravo želiš da kažemo pod navodnike smaknut te mišiće strona jer ima i puno boljih pjesama ali neko se, nekako se ova onako primila. Pa to je o ta pjesma za kraj za kraj koja te na kraju još malo podigne. Ali uh, super je pjesma za igru i sve to, ali ima, ima novih pesama, ima novih pesama koje, koje možda meni mislim meni, meni su bolje ali s nekim ljudima pa i, ni, pa i nije šta znam ne znam i imam publiku koja voli recimo mišiće voli Be, behute voli gade a onda imam na, na, na drugoj strani imam publiku koja voli ne znam aman saten uh, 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 omen mm -hmm. tako da mislim da, da da je to sasvim ok ali moram sad jedno pitanje postaviti. Crnogorka, Slovenka, a pjeva na srpskom. Pa što ne, nešto drugo. <laughs> <laughs> to mi onako najjače zvuči. Ono, pa je, moćno. Ljuko, moćno. I ništa drugo ne ide uz mene nego to, taj power. Mislim, bar ja tako smatram. Um, ali sve je onako miješano. Sve je mješano na žaru. To, što to isto, naravno, mi Balkanci najviše volimo i ja mislim da nije to nikakav problem. Pa mislim da nije. Mi ono. A eto, svi slušaju, svi obožavaju. To je to. To je, to. To je najbitnije to zapravo. Glazba, ovaj, kako kažu, nema granica i sve nas povezuje. Uh, nova pjesma je zapravo izašla pred koji dan. Da. I to zanimljivo. <laughs> Jel da? <laughs> <laughs> um, ono što je meni super, a evo ispravit ćeš me ako griješim, da zapravo svako može onda na neki svoj način doživjeti. Nema tu tih riječi, pravih riječi. Mislim, Kak je postoje dve verzije. Jedna verzija je sa spotom koja nema, nema riječi, ali su osjeće, znači feelings, i mm -hmm. emotions. A druga verzija na, na streaming platformama, taj ima tekst, recimo. Ali, naravno, svi mogu, znači, ako ideš na, na, na YouTube vidjet ćeš spot bez teksta i tamo, tamo gdje god da te ponese, it's fine. Znači, može da se ljutiš. Zato, ja, zato sam ja i htjela da, da zadržim tu verziju, baš mi je, onako, bilo bi mi žao da, da, da to ostane tamo negdje, samo kao neki demo, samo neki freestyle koji, je, koji se je desio dok sam ja radila pesmu. Morala sam to da zadržim da, da me podsjeti na momente neke koje su su mi prolazili kroz glavu i koje mi dan danas, svaki dan mi se menja, znači mm -hmm. jedan dan mi prija zato što sam ljuta, drugi dan mi prija zato što sam tužna ili borbena mm -hmm. i meni je, ja sam presrećna zbog toga, neki ljudi ne, ne razumaju, ali ja mislim da nisu oni taj level možda postigli, it's fine. To je to. Znači li onda da je emocija bitnija od teksta, recimo? Pa meni je meni je definitivno, mislim, meni je. Prvo me muzika pokrene i to mi stvara neke emocije u sebi. Ja, ja, ja godinama ne slušam, recimo, tekst, ali onda, onda, nakon par godina, kao sviđa mi se ta pesma i slušam tekst gole, i kažem si, ja, pa to kakav tekst, kakav tekst, a ja ga pet godina nisam slušala. Um, tako god, znači jedno i drugo, ali meni, meni su emocije uh, muzika nešto što me, što može da me pokrene. Što onda se Nida sluša u svoje, slobodno vrijeme? Pa ja slušam uh, uh, uglavnom svoje, zato što stvarno, ne, sta, stalno nešto radim, mm -hmm. uh, stalno nešto snimam pa preslušavam šta možeš da se doda, šta može da se menja, kako će da zvuči, kak, kakav tekst će da ima, gdje su te reči, kakav će spot da bude, koje su to boje. Uh, onda, ovaj, i šta volim da slušam? Volim da slušam uglavnom instrumentale neke. Volim taj neki chill music. Da, da, da me ne nervira nešto. Pored svega, samo da me malo spusti. Ja. Ta znam. Ja. neke izvođače, možda ovako za primjer pa ne znam, ono kao volim da čujem Rosaliju ona mi se jako sviđa kako ona kako ona koristi mm -hmm. svoj glas to volim, to ona me vodi kroz njen glas, me ona vodi ono kao imam, imam dobro, dobro putovanje sa njenim glasom um, eto ona recimo, da od, uh, u Billie Eilish recimo mm -hmm. i nju volim sve uh, to nešto kao jako nežno. <laughs> jako nežni glaščići, ali to mi nekako odgovara. Kad si spomenula Billie Eilish, zapravo 2019. je izašla ona pjesma za strano tržište, Ride, jesam dobro? Aha, yeah, sam dobro je, Ride, ja, ja. Puno je tu naslova. Da, da, dobro. Ciljaš li onda na strano tržište i m, s kim bi možda voljela evo, napraviti neki duet? Pa no, mislim ja od malena ciljam na strano tržište, meni je bio, meni je bio cilj uvek kao nešto izvan naših granica, ali onda treba, mislim da treba ići step by step. Uh -huh. um, ali nikad se neću truditi, ono, mislim, i radit ću to što, što ja volim, ali ako se desi, desi se, ako ne, ja, ja se uh -huh. trudim, meni je bitno to putovanje do toga, a kada se desi, ako se desi, to će tek biti wow. Kao što je bilo ono za, za Srbiju, pa je u Srbiju bum se desio, to je, to, to je samo Samo ta, ta uh, uh, ice on a cake ili višnjena trešnica, trešnica da. Na, na, da. Um, ali što si me pitala, kako je bilo pitanje? E, za strano tržište i zapravo za neke duete možda s nekim a, duete, stranim da. izvođačima. A Dueti, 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 pa... Ima ih, ima i mi pa eto što znam. Uh, Rosalija je jako interesantna, ali mislim, znaš, ja, ja to sad sanjam, mm -hmm. znaš, ja, ja bih volela, <laughs> bi si volela. Je. Dobro, treba imat snove. Pa treba imat snove, da, ali šta znam, nekako, nekako, ok, može na engleskom, ali nekako me taj, Španski jezik mm -hmm. nekako veže, šta znam, možda zbog tog što i znam, ali dobro znam i engleski, ali mislim da naše emocije možemo nekako da prenesemo i na španskom, da to dobro zvuči, uh, dosta smo slični, a na engleskom mislim da se te emocije već malo gube, ne zna, ne zna. Ha, vidjet ćemo, ha, čekamo, ja. čekamo da izbaceš neki okay. duet. Čekajte, nećete dugo čekati, ja nešto, nešto malo planiram pa eto vidjet ćemo kad će se to desiti ali imamo u planu nešto da što se tiče snimanja spotova meni je uvijek interesantno pitati izvođača kako oni to doživljavaju u smislu jesi li uključena u svaki segment sve te zanima sve biraš, sve ili recimo dođeš na gotovo daš pul povjerenje nekome po hmm, ne, što se mojih autita tiče uh, ja moram tu da budem <laughs> ja volim da smišljam Uh, ali što se priče tiče sad zavisi mislim mm -hmm. uh, ali volim volim da sam tu da sam Da, da, da sam tu pored pored njih pored svega toga a mm -hmm. um, eto ne znam nekad, nekad su i moje priče ne znam mislim ovo za omen ja sam vidjela vanzemaljce pa sam videla vanzemaljce moraju biti vanzemaljci ja moram biti u belo, znači ta haljina. Tražila sam dva dana pred snimanje, nisam znala šta da nosim i onda sam obukla haljinu koja je još iz mas uh, vremena, tad prvi album, tu haljinu sam obukla i dodala sam, znači dan pred, uh, snimanje dodala sam neke, nešto na ruke, nešto ovako, onako. Tako da volim, ja volim da se umešana u sve. A voliš li inače na dnevnoj bazi pazit na to kako izlazi, što oblačiš ili je onako no make-up se nida? Me, no make-up, <laughs> ja sam i danas ono razmišljala da li da idem no make-up, kao I feel good, sviđa mi se. Nekad je, pogledam se u ogledalo i ja sam sebi super i onda kad dodajem šminku, dodajem oči, šta je ovo, se, što više dodajem, sve mi je gore i gore. Um, ali dobro je pa nisam, ali da, da, uglavnom ja sam preko dana sam bez šminke, no, svaki dan, mislim, ne šminkam se uopšte, jedino ovako kada imam nešto, ali bitno mi je da se ja dobro osjećam. Da li su to, ono, duks, neki bomber, malo one široke džins i pa tike, ja to volim. Ja, ja, recimo, tako ćeš me vidjeti, ono, svaki dan. Kad god me budeš vidjela u Ljubljani negde, vidjet ćeš me tako. Pa dobro, vjerujem kraj svih spotova i koncerata da ono jednostavno čovjek poželi <laughs> pijama. <i laughs> no, pijama, da. Dešava se i to da nosim pijame kad izađem. Da, no, to mi je udobno. Ali problem je to što kupujem stvari, kupujem stvari. Evo ja sam ovaj komplet danas obukla posle godinu dana. Danas sam skinula, sa pantalona sam skinula ovaj etiketu. Uh, kupim, a ne nosim. Mm -hmm. Mislim da, da je to problem. A mislim onda, da to svaka a Da, pa jeste, jeste, <laughs> jeste, sigurno. Samo okay, Nađe se, da, sve to kao, treba će mi to, treba mm -hmm. će mi to i onda stvarno dođe, dođe dan kad stvarno zatreba i dobro dođe. Spomenuli smo outfit, a što je sa uh, karakterom? Nekako na pozornici i na binite, doživljavam onako čvrsta, sve ono, ima stav i to, kakva si privatna? <laughs> kako kad, zavisi s kim sam, o, ali sam onako, slatka sam, ja ne znam, mislim onako, ja sam kao, nekad se osjećam kao devojčica. A, ne znam, de, mogu da budem i, i uplašena i umiljata, ali kad se, što se tiče nekih stvari zna se kako uh -huh. mora da bude. To je to. Mogu ti dati sebi ovako i onako, ali kada je... Kada su neke ozbiljnije stvari u pitanju, onda zna se. A to možda fali ovaj, ljudima. Baš sam čitala neke komentare uh, koji kažu da uh, što se glazbenog dijela i tog segmenta tiče, pričat ćemo, dijelit ćemo šta god. Ali privatno da ipak onako je jedna kočnica držiš za sebe? Jel to odluka, ono, bila s početka ili su se dogodile možda neke stvari pa kao aha, neću dijeliti? Pa ne, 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 samo nikad nisam imala, ovaj, potrebu uh -huh. da pričam o tome, ne, ne znam, nemam potrebu da pričam o tome, niti, malo mi je čudo da pričam uh -huh. o, o svojim privatnim stvarima, ne znam. Ne, to, to pričaš sa prijateljima i što mm -hmm. se desilo, <laughs> a ovako ovdje ne mogu da pričam o tome, ne je li znam, teško odmah, onda... odmah nekako zablokiram e, i daću ti odgovor onaj koji, koji mi prvi dođe na, na pamet, a to je da, se, da te odbije, mislim da se odbranim i, i, i onda mi je bez veze da, da, da pričam, pogotovo, mislim da, da uopšte načinim načinjimo tu temu. Jasno, a je onda teško ovaj, imati tu kočnicu? Pa ne, ne, Ni. to je meni prirodno. Okay. <laughs> <laughs> onda Onda nećemo prirodno. <laughs> pa ne, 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 bez veze. šteta, šteta. Pa dobro, ne, uvijek, uh, ono, mislim, vole, vole ljudi zna. Znaš, smo svi Bole, zabadamo vole, nos A, i sve nas ja, zanima. <laughs> pa ja bih voljela da zna. Pa ne, šalim se, mislim... Znaš, mene u stvari ne interesuje ništa, zato, mm -hmm. zato i meni čudno onda. Mislim, znam da, da, da ljudi vole da znaju, ali you will never know. E, to... nikad nećeš znati šta se tačno dešava. Mislim, bar ne uh, s moje strane. To je taj čvrst karakter. Ja, ja, ja. ja. Yeah. <laughs> A, moram postaviti jedno pitanje. Poluprivatno, jer sestru spominjamo. aha, <laughs> da. je, je li ti sad drago, nakon svih ovih godina, da te ona prijavila i da si dobila taj ono pušta i na YouTube i na natjecanje glazbeno. Kako ne? Kako ne? Mislim da nije bilo nje. Ja ne verujem da bih ja krenula ovim putem. Ne znam, ona je tako je objavila pa sam ja onda razmišljala, pa možda, pošto ljudi su vidjeli i onda su rekli, jo pa mi nismo znali da ti pevaš, dođi u studio jao, prijavilo me na audiciju, oni su me zvali na audiciju da dođem, ja sam rekla, ne, ne mogu da dođem, ja idem na posao, kaže, ajde, dođi, pomerit ćemo nešto i, i, i onda sam, hajde, ok, otići ću i onda počnu da se dešavaju neke stvari i, i kaže sebi, bo, ej, možda stvarno ima nečega u tome. I, i, kreneš. Tako da jesam zahvalna, joj, ne bi možda trebala da govorim toliko da sam je zahvalna, morat ću davati svaki mjesec nešto. <laughs> ali right. Al, dobro, sad je prošlo već ipak 14 godina, jel tako? Jeste, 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 mm? oh my god, je yep, 14. Pa znači nisi znala. Da, je ja meni uvijek ono kao, osam godina, u stvari ne, 14 godina. Oh sad God. su ove <laughs> Da, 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 sad, sad tek počinje, ono, sad počinje da me... Uh, sad a htjela idem. sam reći, 14. godina prošlo, imali li nešto uh, što bi možda promijenila u tih 14 godina, možda neke stvari za kojima žališ ili neke koje bi voljela da su se više događale? Pa, Dok razmišljaš, ja ću nama malo šta, na, a šta, ćeš što? Nam to na <laughs> imamo, šta ćeš nam to Šta ćeš nam to na divno. Ja, ja, ja ga ne znam, ne znam da li sam ga probala ikad, ali mislim možda jesam, ali da mi se možda ne sviđa, ali mogu ga probati. Može. E, dok ti odgovaraš na moje pitanje, ja ću se potruditi. Šta ja sam otvorila. zaboravila? Kad je alkohol u pitanju, ja zaboravim šta se dešava oko mene. Molim? Nema veze, ja sam isto takva. Da, ne, ome. Ajde da samo da vidim, ljudi će misliti da smo već popili. jedan tenis i Mi smo inače ovako vrlo brbljave, opuštene. A samo za... Kao berba. To je, to je taj miris. <laughs> okay. oćemo, oćemo ili nećemo? Ajde, dobro je pa sam jela. Ajde, ublažit ćemo Dobar, pa ja. ovako. Ublažit će. A me ćeš ga nećemo. Da, da, da. Evo, nećemo okay. puno, nećemo Ne, ne, puno. <clears throat> Super. To nam je za početak. To nam je za početak. Za početak. A, a pitala si me nešto da li bi menjala. Da. Pa, kao i svi, ne bi ništa menjala. Sve me je dovelo do toga do, gde, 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 sam sad, bla, bla, bla. Pa, ha, ne znam. Mislim, to je odgovor koji, znaš, mogu da ti kažem kao ne bi. Dobro. Pa ne bi, u stvari ne bi, ne bi, ne bi. O, u početku kada sam krenula, sve je bilo tako lagano. Ja sam bila lagana, neozbiljna. Idem u studio, ne dam se u studio. Šta ti misliš? Tebi će sa kauča sve da se desi. Hoće, hoće. Ne. Ono, u svima. Neće to da radim. Koncert. Jedna se je desila da sam se toliko posvađala sa nekim da nisam htjela da idem na koncert ja oh, sam, oh. Ja sam e, to, to, znači ja sam, to nije za pohvaliti se ni malo ja ne znam zašto pričam samo da sam malo pomirisnula gotovo znači ja sam ti se otvorila da e, ali to se više ne dešava ja sam jako profesionalna postala e, e, radna, vredna um, tako da sve je to ok nekad je to mora bolje da se desilo to tada nego sada um, to je, je okej. Okay. Evo, sad sam tu, ne tu sam, sa tobom ću popiti, sa tobom ću popiti jednu čašicu. I ne ćemo za sljedećih 14, jel može? E, hajde. Hajde, bar, barem, uh, barem, barem, ali mi čekamo i još. Salut. Eto. <laughs> Možda još džinđera, ha? <laughs> e, ne, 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 meni nije jako, nije jako, ali taj ukus, znaš kad, <laughs> ništa, neću, neću, let's, let's, um skip that part. Dobro, znači nisi neki ljubitelj onda ove ovaj, Čega? Priča. Volim. <laughs> ne, volim, zašto volim? Volim, volim koktele. Ja dobro. ja obožavam koktele, onako malo slatko-kiseli. Um, znaš ti šta u zadnje vrijeme pijem, mislim, ono ne sad svaki dan i ne sad kao oj, oj, da se napijemo sa tim. Uh, volim ice coffee. Mm -hmm. Ali decaf. ja moram dike zato što kofein ne radi dobro na mene i dva šota Bailisa. Oja, oja, kao, kao da piješ sladoled sa alkoholom. Lovely. To volim, volim, znači, koktele, više volim vodkicu, uh -huh. rum, obožavam rum. <laughs> uh, I to je to, mogu džin, ono kao ok, ako nema ništa drugo. Volim vino, volim znači ja volim sve. <laughs> ja samo slušam. <laughs> ja za... ovaj volim. Volim rakiju, <laughs> volim te, kilu, ne, tekilu malo manje, um, ali volim, volim sad nisam, sm... ne volim, ne, nisam smela nisam. zašto sam toliko ja. Evo šta jedan gutljaj radi. O, da. se razvežemo, znači. Oh Jaž my više. god. Al, dobro, evo, prebacimo se mi onda na hranu. Na, uh, volim. <laughs> Volim. Znači vino i hrana Najjača kombinacija Stvarno Znači toliko volim da jedem Da jedem nešto dobro Ali da mi ti serviraš ono vino Koje će da ide u stol Koje će to da dopunjuje To, to obožavam Znači samo to mi daje Znači ništa više žurke Ja ne želim da izlazim Ne želim da plešem Ja hoću samo da jedem i pijem samo to. samo to mi daje I malo pričice i to je to I to je to A Kuh, voliš li kuhat onda? Volim. Što je ne, neki onako specijalitet Nidin? je <laughs> neki <buč> kuriš, <laughs> Ne, volim. Znači, što znači je interesantno, ja volim kad ljudi kuvaju nešto, spremaju kad, kad probam nešto mm -hmm. wow wow. Ali um, nekako je najku meni najukusnije kada sam sebi spremim. To mi je ono wow. wow. Ja ja kuvam <laughs> dobro ne, stvarno mogu da skuvam, samo kad mi se da. I, I tad mi je, to mi je super, i terapija, mala, ja pjevušim nešto, ono, kao idem u sevdalinke sad. Ne, neki svoj tekst pa, pa ide u sevdalinku. Um, znači, kuvam, pevam, pričam sama sa sobom, a što ne? Ja seckam tamo, ono, luk, a što ne? Što ne? Pričam sa sobom nešto bez veze. A to je, to je, to je sve super. To je sve super. Na kraju, ono, kad, kad uh, skuvam, pojedem i, i, šta sad? Šta sad? Ko će sad, <laughs> sad ovo, <još> <laughs> ko, ko će sad ovo da operem? Uh, zato više naručujem, ali um, i on izlazim u restorane, ali volim, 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 volim da kuvam. Kad god imam vremena, spremit ću nešto. Sada, evo, svak, svaku jutro sebi spremam doručak, onaj jajični namaz, kako spread, mm -hmm. egg spread, u to, to volim. Znači, to, to si svako jutro sad pravim. Podsjetila me prijateljica, rekao, ja da, sad to svako jutro. Ali da bi kuvala to već dugo nisam. Nisam dugo, ali ne znam, ne znam šta, šta bi mogla. tu Čuftice volim sa pireom, ja to, ja to on mm -hmm. dobro napravim. Dobro, znači... Uh. Odmah za tijenda. oh, da, da, da. Možda nećeš mi zamjeriti sad, ali moram ne, pitat jedno pitanje sad ipak privatno. A što partner kaže onda na kuhinju tvoju? A šta da, pa, partner nije tu. Aha, nije. Ne, partner nije tu. <laughs> Tako da nema ko da proba, samo ja. A dobro. Da. A, eto, onda, onda krivo pitanje. Izreza, yeah. Izrezat ćemo. Yes. Ga. Do Može. It. <laughs> da se ja vratim malo zapravo na ove početke 2018. kada si krenula u osvajanje regije. Mm -hmm koji je bio cilj i jesi li ga ostvarila? Bio je cilj da ja ovaj, probijem ovaj, plafon i to, to, je, to, to je, bio cilj i to se je desilo i ja sam presrećna zbog toga. Samo to. Mene je nekako ušilo me šta sad, šta sad, meni je to sve jedno ti isto. Morala sam, ne, morala sam, želela sam, a nije se desilo. Ali dobro, nisam ni ja toliko nešto radila na tome da bi to mogla se desiti. Želela sam, ali eto izgleda sam dovoljno jako želela i zamišljala i to se je desilo. I ja sam presrečna i ja sam ostvarila taj cilj. E, sad idemo dalje. Sad sam opet tu negdje polako, bližim se nekom ne, trećem, petom spratu. Uh, pa probijemo i to. Gdje onda vidiš sebe za evo, sljedećih 14? Oh, je, koje je, je, spratove ćeš preći i koje plafone porušiti? Idem u one naj, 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 uh, najvisočije skyscrapers uh, što, što imamo u New Yorku. Visoko. Ne znam, ne znam. Gde god da me ponese, odnese život. Što god. Što god. I sutra da se završi, I'm, I'm good. Uh, da se vratim onda malo na te duete i na te suradnje, uh, nisi zapravo s nikim iz Hrvatske surađivala još. Imaš li u planu možda nekoga? Pa, javili su se neki. <laughs> uh, sad samo da se nađe možda neka dobra pesma. Uh -huh. Da se nađe momenat za to. Uh, ništa na silu. Lagano, polako. Polako. Uh, onaj sa kojim sam želela, on je nažalost otišao. On vjerovatno znaš o kojem pričam. A sad ja ih imam više koji su mi takvi otišli, a dobro Aha, aha. Ja kaže kao, yeah, I know. Uh, Oliver, najveći, najveći, mislim, njegova emocija, njegov glas, njegov... Što me miluje, miluje i dan danas. Um, ja bih nekako rekla Oliver i Dino Dvornik, pa zato nisam znala kome. Da, da, okej. Okay. Da, da, Dino Dvornik. Da, to ste verovatno vi više slušali, ja ono iz Ljubljane. Uglavnom ono što je bilo više kao, što se i tamo više slušalo. Da, da, da. I što je moja mama više slušala. Ne znam, je to, on, on mi je bio jako dobar. Um, te neke emocije, mislim da smo, da smo tu Aha. dosta bliski. Um, ne znam, eto, kažem, javili su, par, par ljudi se javilo, pa eto, to. Bili zbog neke onda emocije ili, uh, evo, neke pjesme koja te osvoji, promijenila žanr? Bi, naravno. Naravno, ja, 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 ja svakako nemam svoj žanr. Ja, ja, ja šetam. Uh, recimo, od prvog albuma ja imam svašta nešto na albumu. Mm -hmm. I sad s ovim trećim albumom kao da se malo vraćam na taj prvi, album, što se zvuka tiče, ja svakako volim i rock, i blues, i, i, i bit će svega, mislim, ono, najmanje trepa, mislim, ono, ko to tu uopšte ne, ne radim više, kao, mislim, volim sve, volim sve, volim balade, ono, kao, volim sve. Znači sljedeće godine u areni. Tako je, možemo, čućete. Tako je, možemo slušati cijeli spektar. Tako je. Tako je. dajte mi dobar datum i dođite. Naći ćemo, naći ćemo, naći ćemo. dobar ćemo. Datum. Ne jedan, već sam rekla na početku. Da, ne Vide, jedan. jedan dovoljno, jedan, jedan je dovoljno da bude to ta magična noć i, i onda idemo kući spavati. Eto, i onda, ja, i onda, i onda ponavljamo u snovima. Tako je, tako je. I onda možemo ponoviti opet kad spominjam tu arenu, a stvarno, evo, želim da se sve to ostvari sljedeće godine, um, kad ti na prvu sad neko kaže, aha, moraš smisliti, ne znam, scenografiju, outfit i nešto, šta ti pada na pamet za tak neki onak ogroman koncert? Što bi napravio? O, svašta. Ma svašta, svašta. Ja sam već sada za, za Tašmajdan razmišljala šta bi mogla, pa sam nemamo um. ne, ne dovoljno vremena. Znači, mi smo tri mjeseca pre uh, Tašmajdana zakazali, mislim, objavili ta okay. i dogovorili se da ćemo raditi. I onda naravno leto dođe, ovi idu na odmor, znači moji svi muzičari i familije otišli na odmore, njih nema. Znači mjesec dana, mi smo, mi smo za dve nedelje u stvari osam proba smo imali sa bendom, to je to. To je to I, i, i sa plesačicama isto tako osam dana i to je to. Znači daj ti meni tri do šest mjeseci, pa tek onda da vidite. Zato, zato želim, ako sad zakažem, to je za sljedeću godinu, za nekih 8, deset, 12 mjeseci, da se desi tek onda. Spektakl. Ma, mislim, imam sve u glavi, imam sve u glavi, gdje se pale svetla, gdje se gaste, um, gdje sam ja, gdje su plesači, gdje su muzičari, sve. Dobra, ali evo, to je razlika između profića koji yep. sve u tak kratkom roku napravi to yep. i ovi koji još imaju stepenica za proć. <laughs> ne znam, ne znam. I, ili ne moraju da se bave time. Mislim, neko im kaže šta će da radi i to je to. A kod nas je sve iz nule, sve radimo sami. Mislim, sve radim samo. Ja moram da budem na sastanku i za ovo i šta hoću da mi se da mi se vrti iz glave, znači idemo od pesme do pesme, e, ta pesma mora da bude u toj boji, e, mora da ide to. To je, to je tvoje, to je nešto tvoje, ti to moraš da... Isporučiš moraš... Ona... Da, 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 I sve to mora da bude deo tebe. Mm -hmm. Živiš to. Tako je. Tako je. So. A, što se tiče nekih mlađih izvođača, slušaš li koga, što kažeš na tu mlađu generaciju? pa ja čujem ja čujem ali izgleda ne čujem prave uh -huh. i onda mi se to ne sviđa a ono što, što se ne čuje a, a, a vidi se a se ne čuje <laughs> <Ne znam laughs> ko čuje a ne vidi ja ne ali ovi koji se ne čuju hmm. oni su uglavnom ti koji su glasni <laughs> su nisu nisu dovoljno glasni ne nisu ne, dovoljno sebi, glasni. sebi a, da mislim znaš, treba treba ovaj treba malo ove ist oduvati ili kako da, da kažem da dođeš do do, do do džema mislim ono kao do tih dijaman ko, dijamanata, <laughs> kao dijamanata kako se kaže um, to ne znam ali kažem nisam nisam imala pa nisam imala ni volju sad, ni, ni želju ni volju. Ono, radila sam svoja i plus ono, kao dođu ti neki dan i kad kažeš, ba, sve okej, okay, kao, neću ni muziku više da slušam, ne <laughs> radim ni ništa. I onda onako se malo od svega odmakneš. Ali svakako ima klinaca koji zaslužuju hmm. veću pažnju nego, nego ovi koji su tu, a ne moraju da budu ovo Sve je jasno. Yeah, you know <laughs> Sve je jasno. A jesi li onda ikad razmišljala o tome? Puno, uh, a ništa nisam rekla. Ali je sve jasno. Još iz prve rečenice bilo. Jesi li onda ikad razmišljala o tome u svo znanje, u sav posao i karakter, što je meni nekako možda najbitnije, taj ono karakter i stav, razmišljala da preneseš to na mlađe, da održiš možda neke radionice, seminare, nešto, ili misliš da to u glazbi nema mjesta tome? Pa nema, šta znam, mislim tu nema pravila, u muzici nema pravila. Uh, ne mogu ja sad da kažem, e ovakav moraš da budeš, ovo moraš da radiš, tebi će se desiti uspeh. Ne. Uh, ja ne radim ništa, od samog početka ne radim kako bi drugi radili i desi se to. Uh -huh. Eto, izdela sam pesmu bez teksta, mislim, bla bla bla. A, i što da ne, mislim meni je to neko ono, kako malo kako bi rekli uslojavanje, pametovanje, ono mm -hmm. kao ja nisam tu da da školujem nikoga, idem i da mu govorim šta mora da re. Isto mi je mislim ono i te, te neke emisije i to kada želiš da usmeriš nekoga. Ajde ok da usmeriš, da mu kažeš ja tebe vidim tako, ali da da mu kažeš kakva je sad formula. Da ti dođeš do nekog uspeha, toga nema. Nema formula. Na nema. Mm. To je tako. Da, to je tako. You know. <laughs> ne može se, kako smo rekli, emocija i karakter, to se ništa ne može naučiti. Ili imaš ili nemaš. Ili imaš ili nemaš. Sad, nekome, nekome će pomoći, nekome će odmoći, um, što god Hvala ti se ni što si danas bila s nama. Jel, kraj. Ja mislim da smo se mi baš napričale. Ali ako imaš evo neke e, nemam, želje. Nemam, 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 nemam. I ovo mi je bilo previše. Ne, šalim se brzo je prošlo, inače znaš da ja e, ne, ne volim, ne volim, zato što znaš, nikad ne znaš. Ah. Kakvi su ljudi. Ti si bila jako prijatna. Sa tobom bi mogla, e ja, sa moga bi još i po, još pola sata bi Može, mogla pomoći. Može, hoćemo no. prodati. A bit će će Onda onda je dosadno, Mislim da je kratko i slatko. Je. Dobre. Jednu pauzu pa ćeš nam doći opet. Tako je. Eto, tako i to, je. doći i to ću. da najaviš. To je to. Mislim ja već sada najavljam. Može, <laughs> Slobodno evo u onu kameru. <laughs> ja već sada najavljam Marenu sljedeće godine. Neka datum. i tako treba. Ja bit ću vam datum. <laughs> Meni je bilo uh, stvarno jako ugodno s tobom no, hvala uh, i lijepo. Uh, ne znam što bi dugo rekla, nego ako si za, da kuc... <laughs> naravno, naravno, nikakav problem. Da kucnemo za kraj da se ostvari sve što se želi. Hvala također, ja tebi želim isto također. Čin, čin, Hvala i vama što ste bili s nama u još jednoj epizodi. Uh, vjerujem da ste uživali jednako kao i ja. Do sljedeće.